događa kada stavi nogu preko noge? Može zvuči glupo, ali ova pozicija može biti jedan od indikatora za bol. Istraživanja su pokazala da osobe koje sjede dulje od 3 sata u ovoj poziciji dolazi do spuštanja ilijačne kosti, samim tim do lateralnog nagiba zdjelice u tu stranu, dok s druge strane zdjelica ide u rotaciju. I kao takvim stvara se kompenzacija, rame se spušta prema dole i dolazi do blage rotacije kralježnice. I stvara se asimetrija tijela. Problem je taj što kada stavimo nogu preko noge, naše tijelo želi se riješiti opterećenja gore. Opušta trup i stvara tenziju na donji dio leđa, kukove pa i na ostatak tijela. I kao takvi može biti jedan od uzroka boli. Rješenje nije u tome da maksimalno izbjegavamo ovu poziciju ili da sjedimo uspravno. Rješenje su upravo varijacije, odnosno mijenjanje položaja, a ono što tijelo najviše voli jeste zapravo pokret. I kao takvim tijelo nam daje odgovor na naše ponašanje i na naše navike. I zato sljedeći put kada stavite nogu preko noge, dobro razmislite kakav će vam odgovor dati tijelo.